na temu, dakle, rekonstrukcije vlade, ono što ispred Domovinskog pokreta mogu reći, osvijetliti jednu istinu, jednu činjenicu koja je zapravo u drugom planu. Rekonstrukciju vlade Republike Hrvatske iz aspekta i kuta parlamentarnih demokracija i činjenice da vlast u Hrvatskoj počiva na tri stupa vlasti, događa se to da sudbena vlast mete izvršnu vlast. Znači, ponavljam još jednom tu tezu. Sudbena vlast mete izvršnu vlast. Zašto to radi? Zato što izvršna vlast radi protuzakonito. Sve ove floskule, parole koje smo jučer čuli, da je Andrej Plenković dobio zeleno svjetlo unutar stranke, unutar HDZ-a, da je dobio zeleno svjetlo za rekonstrukciju od parlamentarne većine ili koalicijskih partnera, je zapravo obična floskula. Jedina činjenica koja ovdje stoji jeste da državno odvjetništvo, odnosno kazneni organi progona u Republici Hrvatskoj mijenjaju vladu Republike Hrvatske i oni provode rekonstrukciju vlade. Sve ovo drugo u režiji gospodina Plenkovića je samo puki pokušaj očajničkog zadržavanja na pozicijama vlasti. Vlada, predsjednik vlade, potpredsjednici vlade, svi ministri bi trebali biti u funkciji interesa svih građana Republike Hrvatske, u interesi trebali bi raditi i obavljati svoje dužnosti u interesu Hrvatske države. Svi smo mi svjedoci dva suprotna pola. S jedne strane, demografskog sloma i odlaska 400.000 ljudi iz Republike Hrvatske, rekordne zaduženosti Republike Hrvatske. Prošli, pretprošli tjedan smo svjedočili 2 godine od potresa i činjenici da je 0 stambenih objekata, kuća u vlasništvu fizičkih osoba obnovljeno. Svjedočili smo da nakon onih katastrofalnih izjava iz aspekta nacionalne sigurnosti gdje je premijer u Ukrajini govorio kako će Hrvatska odlučno reagirati, imali smo činjenicu pada bespilotne letjelice i pukom srećom, Božijom providnošću, izostanak stotine žrtava naših studenata s jedne strane, koje govore o neučinkovitosti ove vlade, i s druge strane imamo naravno aferu software, vjetroelektrane, JANAF. Najnoviju aferu zbog kojeg se ovo sve događa, a valja podsjetiti javnost još jednom, u režiji kriminalno-trgovačke koalicije HDZ-a i SDSS-a sastavljen je prvo program putem kojeg su dodjeljivani poticaji i sredstva, a nakon toga i popis od 15 tvrtki koje je gospodin Milošević zajedno sa gospodinom Pupovcem i gospođom Jeckov sastavio u prostorijama SDSS-a, a onda na operativno provođenje dao vladi Andreja Plenkovića, odnosno HDZ-u, da ih provede u djelo. Dakle, zašto sudbena vlast reagira i zašto izvršava svoju ulogu? Vlada Republike Hrvatske, predvođena kriminalno trgovačkom koalicijom HDZ-a i SDSS-a, nije išla pomoći manjinama, nije išla pomoći slabije razvijenim krajevima, nije išla pomoći poduzetnicima po kriterijima koji su sami raspisali, nego su sastavili popis SDSS-ovih tvrtki koje moraju dobiti novce. Gdje je kraj moralnosti ovakvih ljudi koji nas vode? Najbolje vam se ogleda u činjenici da isti ti ljudi ovu tragediju nacionalnu, odlazak 400.000 ljudi i smanjenje ukupne populacije u RH koriste kako bi frizirali podatke i prikazali porast BDP-a po glavi stanovnika na kontu smanjenja broja stanovnika i kako bi pokazali stopu smanjenja nezaposlenih, jer valjda u njihovim glavama idealna situacija će biti kad Republika Hrvatska bude u potpunosti raseljena, onda valjda više neće biti ni jedan nezaposleni i BDP će nam biti vrhunski jer ćemo imati turizam, međutim u državi neće biti nikoga.
što prije osvijestimo činjenicu da je svaki dan sa ovakvom vladom izgubljen dan, bit će nam bolje i konačno će Hrvatska prodisati. Stojimo na raspolaganju za pitanje.